Glava 23. Tada posla car, te se skupiše k njemu sve starješine Judine i Jeruzalemske. I otide car u dom gospodnji i s njim svi ljudi iz zemlje Judine i svi Jeruzalemljani i svećenici i proroci i sav narod, malo i veliko, i pročita im sve riječi knjige zavjetne koja se nađe u domu gospodnjem. I car, stojeći kod stupa, učini zavjet pred gospodom, da će oni ići za gospodom i držati zapovijesti njegove i svjedočanstva njegova i uredbe njegove svim srcem i svom dušom, vršeći riječi toga zavjeta napisane u toj knjizi. I sav narod prista na zavjet. Tada zapovijedi car Helciji, poglavaru svećeničkom, i svećenicima drugoga reda i onima koji čuvahu vrata, da iznesu iz crkve gospodnje sve stvari koje bijahu načinjene Balu i Gaju i svoj vojsci nebeskoj, i spali ih iza Jeruzalema u polju Cedronskom i odnese pepeo od njih u Betel. I svrže svećenike idolske koje bijahu postavili carevi Judini da kade po visinama u gradovima Judinim i oko Jeruzalema. Tako i one koji kadjahu Balu, suncu i mjesecu i zvijezdama i svoj vojsci nebeskoj. I iznese Gaj iz doma gospodnjega iza Jeruzalema na potok Cedron i spali ga na potoku Cedronu i satr u prah i prosu prah na grobove sinova narodnih. I pokvari kuće bludničke koje bijahu u domu gospodnjem, u kojima žene tkahu za stirače za Gaj. I dovedavši sve svećenike iz gradova Judinih, oskvrni visine gdje kadjahu svećenici od Gabe do Bersabeje, i pokvari visine na vratima i koja bijaše na ulasku na vratima Jozue zapovjednika gradskoga naljevo od vrata gradskih. Ali svećenici onih visina ne pristupahu k oltaru gospodnjem u Jeruzalemu, nego jeđahu prijesne hljebove među braćom svojom. Oskvrni i Tofet, koji bijaše u dolini sinova Enomovih, da ne bi niko više vodio sina svojega ni kćeri svoje kroz oganj Molohu. I ukloni konje koje bijahu postavili carevi Judini, suncu, od ulaska u dom gospodnji do kuće Natan Meleha dvoranina, koja bijaše u Farurimu, a kola sunčana sažeže ognjem. I oltare na krovu sobe Ahazove, koje bijahu načinili carevi Judini, i oltare koje bijaše načinio Manasija u oba trijema doma gospodnjega, pokvari car i uzevši ih odande, baci prah od njih u potok Cedron. I visine prema Jeruzalemu s desne strane na gori Maslinskoj, koje bijaše načinio Salamun car Izraelov, Astaroti, Gadu Sidonskom i Hamosu Gadu Moapskom i Melhomu Gadu sinova Amonovih, oskvrni car. I izlomi likove i isječe gajeve i mjesta njihova napuni kostiju ljudskih. I oltar koji bješe u Betelu, visinu koju bješe načinio Jeroboam, sin Natanov, koji navede na grijeh Izraela, i oltar i visinu pokvari, i spalivši visinu, satr je u prah i spali Gaj. I obazrevši se Jozija, vidje grobove koji bijahu ondje na gori, i posla te izvadiše kosti iz grobova, i sažeže ih na oltaru i oskvrni ga po riječi gospodnjoj koju reče čovjek Božji, koji naprijed kaza te stvari. I reče, kakav je ono spomenik što vidim? Rekoše mu građani, ono je grob čovjeka Božijega koji dođe iz Jude i naprijed kaza to što si učinio na oltaru u Betelu. A on reče, ostavite ga, niko da mu ne kreće kosti. Tako se sačuvaše kosti njegove s kostima onoga proroka koji dođe iz Samarije. I sve domove visina po gradovima samarijskim koje načiniše carevi Izraelovi, gnjeveći gospoda, pokvari Jozija i učini s njima sve onako kako učini u Betelu. I pokla sve svećenike visina koji bijahu onuda na oltarima i sažeže kosti ljudske na njima. Potom se vrati u Jeruzalem. Tada zapovjedi car svemu narodu govoreći, praznujte vazam gospodu Bogu svojemu, kao što piše u knjizi zavjetnoj. Jer ne bi praznovan ovako vazam od vremena sudija koje sudiše Izraelu i za sve vrijeme careva Izraelovih i careva Judinih, kao što bi 18. godine cara Jozije praznovan vazam gospodu u Jeruzalemu.
i one što se dogovaraju s duhovima i vračare, i likove i gadne bogove, i sve gadove koji se viđahu u zemlji Judinoj i u Jeruzalemu, istrije bi Jozija da izvrši riječi zakona napisane u knjizi koju nađe Helcija svečenik u domu gospodnjem. Ni prije njega ne biješe takoga cara koji bi se obratio ka gospodu svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom svojom, sasvim po zakonu Mojsijevu, niti poslije njega nasta taki kao on. Ali se gospod ne povrati od žestine velikoga gnjeva svojega, kojom se biješe raspalio gnjev njegov na Judu za sve draženje kojim ga biješe dražio Manasija. I reče gospod, i Judu ću odbaciti od sebe kao što sam odbacio Izraela, i grad ću ovaj odbaciti koji sam izabrao, Jeruzalem, i dom za koji rekoh, tu će biti ime moje. A ostala dijela Jozijina i sve što je činio nije li zapisano u dnevniku careva Judinih? U njegovo vrijeme iziđe faraon Nehaon, car egipatski, na cara Asirskoga k rijeci Eufratu i car Jozija iziđe predanj, a on, kako ga vidje, ubi ga u Magedu. I mrtva metnuše ga sluge njegove u kola i odvezoše ga iz Mageda u Jeruzalem i pogreboše ga u grobu njegovu. I narod zemaljski uze Joaha za sina Jozijina i pomazaše ga i zacariše ga na mjesto oca njegova. 23 godine biješe Joahazu kad poče carovati i carova 3 mjeseca u Jeruzalemu. Materi mu biješe ime Amitala, kći Jeremijina iz Lobne. On činjaše što je zlo pred gospodom sasvim kako su činili oci njegovi. I sveza ga faraon Nehaon u Reblji u zemlji Ematskoj da više ne caruje u Jeruzalemu i oglobi zemlju 100 talanata srebra i talanat zlata. A zatim postavi faraon Nehaon Elijacima, sina Jozijina, na mjesto Jozije oca njegova i predije mu ime Joakim. A Joahaza uze i otide u Egipat, a on umrije ondje. A ono srebro i zlato dade Joakim faraonu razrezavši na zemlju da bi dao novce po zapovijesti faraonovoj od svakoga uzimajući kako biješe cijenjen. Srebro i zlato po narodu u zemlji da da faraonu Nehaonu. 25 godina bijaše Joakimu kad poče carovati i carova 11 godina u Jeruzalemu. Materi mu biješe ime Zebida, kći Fadajina iz Rume. A on činjaše što je zlo pred gospodom, sasvim kako su činili oci njegovi.